Dobrodošli na kanal Kvantnium. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Ovo je uređeni isječak iz knjige Beyond Psychology iz 1986. godine. Autor knjige je Osho. Najvažnije je da čovječanstvo danas bude svjesno da ga je njegova prošlost izdala. Da nema smisla ići dalje sa prošlošću, jer će to biti ravno suicidu, te da nam nužno i hitno treba novo čovječanstvo. To novo čovječanstvo neće biti društvo u starom smislu te riječi, u kojem su pojedinci samo njegovi dijelovi. Novo čovječanstvo bit će skup pojedinaca, u kojem su ti pojedinci gospodari, a društvo je tu da im služi. Razlikovat će se na mnogo načina. Neće imati toliko religija. Umjesto toga imat će samo religijsku svijest. Neće imati despotskog boga kao stvoritelja, jer to podrazumijeva čovjekovo sužavanje. Pobožnost će biti znak ultimativnog postignuća, odnosno prosvjetljenja. Bog će se nalaziti posvuda, u svemu, u svakom biću. Pojedinac po prvi put neće biti programiran, već će mu se pomagati da bude to što jeste. Neće mu se nametati bilo kakvi ideali, disciplina, niti određeni obrasci, nego isključivo golema ljubav prema slobodi, tako da će moći žrtvovati sve, pa i svoj život, ali ne i slobodu. Novi čovjek neće djelovati represivno. On će biti prirodan, bez inhibicija, i izražavat će sve što ima, baš kao što se biljke izražavaju u različitim bojama i mirisima, tako će se izražavati i svaki pojedinac. Novi čovjek neće gajiti pogrešnu ideju da su sva ljudska bića jednaka. Nisu, svako je biće jedinstveno, što je daleko viša ideja od jednakosti. Premda novi pojedinci neće biti jednaki, oni će imati jednaku mogućnost ostvariti svoj potencijal, kakav god on bio. Brak kao takav više neće postojati, ljubav će biti jedini zakon. Djeca će biti dio zajednice i samo će ona odlučivati tko je sposoban biti majka ili otac. Do toga više neće dolaziti nesumično i slučajno i sve će biti u skladu s potrebama zemlje. Novi ljudi imat će ekologiju u kojoj priroda ne postoji da bi se pokorila, nego da je se živi i voli. Mi smo njezin dio. Kako je onda možemo pokoriti? Neće više biti rasa, razlika među narodima, bojama kože, kastama. Neće biti nacija i država, samo funkcionalna svjetska vlada. Novi čovjek je preka potreba. Stari čovjek je mrtav ili umire i ne može još dugo opstati. Ako ne možemo proizvesti novo ljudsko biće, čovječanstvo će nestati sa lica zemlje. Premda znam da neće biti lako, ja se još uvijek nadam da će opasnost od globalne smrti biti šok koji će razbuditi čovječanstvo. Preživi li čovjek ovo stoljeće, bit će to rađanje novog čovjeka i novog čovječanstva. Jedno je izvjesno, ili čovjek mora umrijeti ili se mora promijeniti. Teško mi je pomisliti da će ljudi odabrati smrt. Žudnja za životom je prevelika. Sama pomisao da je zemlja umrla bez drveća, ljudi, ptica, životinja izaziva golemu krizu. Ako se ne dogodi treći svjetski rat, to će značiti da slijedi golema promjena, pravi golemi zaokret u ljudskoj svijesti. Svjedočit ćemo rođenju novoga čovjeka, piše Osho.
Hvala vam na gledanju i čao do idućeg videa. Veliki pozdrav!